Dobar dan i dobrodošli na kanal. Slijedi recept za turski hljeb. Poznate turski bazlame. Kod nas su veoma poznati domaći somuni. Mekani i ukusni. Veoma jednostavno pripremiti u tavi. Tijesto nadolazi, nakon toga pripremamo somune. Ili poznate turske bazlame. Pratite u nastavku sastojke koji su nam potrebni i postupak pripremi. Pretplatite se na kanal za još dosta novih recepata. Pripremili smo brašno, mlako, mlijeko i vodu, malo ulja, kvasac, soj i šećer. U posudu dodati 160 ml mlakog mlijeka, 160 ml mlake vode, jednu kašiku suhog kvasca, jednu kašiku šećera. Promiješati i ostaviti nekoliko minuta da kvasac reaguje. Nakon toga dodati 500 g brašna i nepunu kašiku soli. Od navedenih sastojaka zamijesiti tijesto. U tijesto dodati 3 kašike maslinovog ulja ili običnog. Tijesto dobro obraditi rukama da se svi sastojci sjedine. Dobili smo tijesto koje se lijepo odvaja od posude. Prekriti prozirnom folijom i ostaviti na sobnoj temperaturi da nadolazi 60 minuta. Nakon 60 minuta tijesto je nadošlo, sad prebaciti na površinu na kojoj možemo raditi. Posuti malo brašna i tijesto podijeliti na 8 jednakih dijelova. Oblikovati kuglice. Pripremljeno tijesto ponovo prekriti i ostaviti još oko 10 do 15 minuta da odstoji, da omekša. Nakon toga svaku kuglicu razviti što tanje. Od ovog tijesta možete raditi veće ili manje somune. Sve zavisi od tave u kojoj ćete peći. Ovaj put radimo veličine oko 18 cm. Debljina tijesta je manja od 5 mm.
Pripremljeno tijesto ostaviti još 10 minuta da odstoji. Nakon toga spremno je za pečenje. Tavu dobro zagrijati. Stavljamo tijesto. Tijesto okretati svakih 30 sekundi. Tijesto okretati više puta dok se počne puhati balon. Tijesto je potrebno stalno okretati. Paziti da ne izgori. Od ostatka tijesta sve uraditi na isti način. Na kraju dobili smo mekane i ukusne somune ili poznati turski hljeb. Može se premazati maslacem i posuti peršunom. Mi ćemo upotrijebiti za doručak uz namaze, sira i povrća. Odlične su uz roštilj i drugo meso. Nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Do sljedećeg videa, šaljem vam puno pozdrava!